Taj televizor znaju i moji. Hajde, nisi dugo znaju. Hajde, nisi dugo znaju. Imamo ogrlice za sinku. Ovako, eto su. Sinku. Mi još to ukrašavamo. Čuj, ti to možeš meni ovako kao orden, ovako. Ovako. Evo ja mislim da sam... Jel dobar bile? Foto bila! Ovo je ko stvarno u priči. Dogovor... Izvištavam ja nju, ne? Dogovaramo. Pardon. Siamo da lì. Auto koji ti? Hoćeš da ti... Napas ne snima. Hoćeš da ti stavim, da si prštio stavim ili... Ili hoćeš ovo ili... Ne mogu vjerovati. Pa kad smo to bili... A je, bili smo na, onda kad je bilo, kad su bili ovaj. Gdje je mama? Gdje je ta mama? Joj. Tu smo, tu smo. Mamica. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Tu smo. Danas ste tako
uparadili se u haljinice. Nega. Da. Te si vila, neka si. Šumska vila. Dobar Jagoda. Dan, ja sam Jagoda. Drago mi je. Martinović. Soba vila. A, da. Da. Mi smo razgovarali u petak, ja sam Branko. Niste mi nepoznati, čini mi se da sam vidjela u životu. Drago mi je. Vino je komička pita. Vino Veritas, dobro je. Ovo je očuvano vegano. To je kupovni kruh, jer si ti pekla. Pekla ja kruh. Dobra. I napravila sam ti paštet. Gle, nju, Nelo, jeba ti pas. Nemojte tomski snimati, nemojte tomski. Znaš kako smo radili skupa, jebo ti. A sam ti vam je teško. Nije mi teško, nego... A ovo je tvoja pita? Ne, to je od Jagode pita. Jagoda je radila pitu, što je Jagoda Višanka? Ne. Jer nam je tu jednom ova, kak se zove, Jasna Bogdanović donjela. Ovo nije ovo. Možda to Mišku, ja sam Mišku. A, sorry. Da. Ovo nije ovo, nekad Miša, to je za... Ja nemo se nekako da hodaj za stavim, tamo to stavim. Mirjana je skupina. Mirjana ne zna. Ajde. Ajde, odi odnesi Mirjani kruh, ljubavi. Živaš? Špek, ovako, to je meni. Vidi njih, osjetili su špek. Dobar dan, poštovanje. Ali ovdje je najlepše. Kaj veliš ti, Peze? Jel da, dečki? Imate vi. Ja vas mogu malo gurati. A ne, pa tu je, ne, pa to se sada mora... Ovdje on vičan sa skalpelom, ali sa nožem nisam sigurna. Jedan dobar hamburger.
Vidite ljudi da snimatelj zna i rezat, doktor zna i rezat. Oj, kak je to. Ali doktor zna i jesti, jel da? Zna i, a možda zna i pjevat, ha? I recitirat. Ha? Zato što navijam za Hajduka Dinamovaca. Imaš li ti sinopsis kako kreće, da samo mi to reći. Ja se ispričavam što ste ovako svi malo čekali i nismo isto očekivali da ćete se vi skupiti, mi smo taman probu završavali. Evo dok se mi još zadnje pripreme obavimo, ja bih vas htio malo samo pustiti od ovog čekanja i od možda neke nastale nervoze, pošto ste sad svi, vjerujem, pojeli i najeli se, tako, da malo zaboravite, pa da malo svi prizaspimo i da zaboravimo na ove svakodnevice, da probamo stvoriti sada u ovom momentu neki malo začaraniji svijet nego što je to tamo vani. Evo, mi ćemo sad pustiti muziku i početi lagano sa programom, a vi spričajte nas što smo ovako malo, možda ste nas čekali, ali... Thank you.
vitiše. Bijaše ona. Baš kao i on, sama je bila. Dugačka brada, posve bijela, poput njega. Njoj je pravi pogled, za grlu, krilo, tijelo. Baš kao i ona, njegova ljubav bijela. Baš kao i on, njen labud bijeli. Kojega je čekala, od pamti vijeka, dogovoreni čas. Baš kao i on nju, što je čekao. Na nasipu, dok je stajao. Ja sam trebala... Ovaj aplauz bude naš divan početak. Ja ću samo zamoliti nekoga. Tak, idem ja tamo uredovati. Da, da znamo. Da. I moći ima urednica ili neka izađu iz dvorišta ili neka budu kuš. Ja se sve čujem. Sad ćeš ići ponovo. Zato što su te umetili. Imaš te i vratimo novce. Program je dobro, da dođete pro nam. Ima pravo. E tako, se rješava kad si ljubazan. S druge jesu, mene je strah. Ima pravo. Ljubazna domatica, tako kaže. Od do... Idemo iz početka, dobar da. Idemo iz početka. Ona je to lijevo pročitala. Hvala ti. Jako lijevo. Neki još jedan put je sve omeli. Da. Na naspu je stajao. Sam. Na drugom kraju bijaše ona. Baš kao i on. Sama je bila. Dugačka brada, posve bijela, poput njega. K njoj je opravio pogled, da ogrnu krilo tijelo. Baš kao i ona, njegova ljubav bijela. Baš kao i on, njen labu vjernu, kojega je čekala, od pamti vijeka, dogovoreni čas. Baš kao i on nju, što je čekao. Na nasipu, dok je stajao sam. Bravo, bilo moj. Hvala ti, lijepo što nam to bilo. Moram biti više svjetla, da vidim bolje. A i to je pitanje. Ipak ću pročitati ovaj... Drago, ja ću vam pročitati dio tog teksta. Htjedoh napisati, gledam kako kroz prozor primiče se jesen. Kad shvatih da je sve vrijeme bila ovdje, nije ne maknuši se, sve ovisi o kutu gledanja, o točki iz koje doživljavamo svijet, o točki vlastitoga hoda i dostignuća. Kako reći da vrijeme promiče kad stalno smo u njemu? U njemu smo ono što jesmo, prolaznici, pozemljari. Jedino ono je konstanta. Da bismo se lakše snalazili, nazivamo ga sunčanim, kišnim, oblačnim, vjetrovitim. Zovemo ga jesen, ljeto, proljeće ili zima. Ere, eoni, stoljeća, razdoblja poput renesanse, baroka, klasicizma, suvremenosti koja ne prestaje. Vremenom naših života, vremenom kroz koje koliko god se svijet činio statičnim, koliko god solidno bile izgrađene naše nastambe i domovi, neprekidno promičemo. Postelje nas zivlju snivajući zajedno s nama što drvene, što ljudske snove. Nišući se na vjetru vremena što miriše i šumi borovim ivicama, šušti jasenovim orahovim ili nekim drugim listom vječnog djetinjstva. Zbrajajući tako, zaključujemo da ono što bilo je jučer ne može biti danas, da sutra će nas neizbježno stići, pa smišljamo kako ga dočekati, nesvjesni da sve je bilo i da sve će biti kako je zapisano.
to iščitavanje se ne uči u školi. Čitači vremena su nevidljivi. Iznenada me prene lavež. Moje dvije čuvarice, od kojih je ovdje jedna, moje dvije čuvarice, gospodarice moga života, najaviše dolazak poštara. Čiji mi list donosi? Je li tamo jesen? Pitam se koračujući prema poštanskom sandučiću. Da, i tamo jesen. Omotnica još mokra od kiše. U njoj utuljac smotan, plakat. Jesen u štablju piše. Ovo ipak sam. Na plakatu je datum 29.9.2001. i karakteristična ptica Ivica Antošića. Pročanik vremena se ne predaje. 10 godina od kako susrete u štablju obilježavamo plakatom. 10 godina susreta u kojima smo učvršćivali prijateljstva, u kojima smo jačali veze, niti i konce našeg života. Istini za volju, neki su se konci i raspleli, neki se novi spleli, ali kontinuitet susreta ne prestaje. Radost se širi dvorištem. Pjevamo pjesme, plešemo plesove, palimo krijesove zajedništva. Doktorica Ljerka Eljuga i suprug joj, doktor Damir, među novim su radosnicima ovih susreta, a ovdje se osjećaju kao kod kuće i prijatelje svoje ovamo zovu, jer vrata našega dvorišta tek vremenom su omeđena, a ono je, kako znamo, bez granica. Toj bezgraničnosti doktor Eljuga je predložio naziv Nek duša ne boli, a Mirjana kao podnaslov dodaje Ljekovitost susreta. Ovdje ćemo sresti i žene liječene i izliječene od raka dojke i one koje će u međusobnom razgovoru i edukativnosti riječi našeg liječničkog dvojca saznati kako prepoznati, kako bolest preduhitriti. Naučit ćemo da samo redovitim pregledima pomažemo sebi i omogućujemo jedni drugima ove susete bez kojih bi život bio žalostan i pust. Doktorica Ljerka Eljuga, dopredsjednica je udruge Europa Dona Hrvatska, vlasnica i direktorica poliklinike Eljuga. E, a sada je ovdje jedna mala izmjena. Trebala je biti sa ovdje sa doktoricom Eljugom nastupiti i Lidija Capković-Martinek u duetu nazvanom Duo Duje. Međutim, gospođa Lidija se razboljela i nije mogla doći. Pa će tu biti jedna mala izmjena u programu koju ćete dakako na vrijeme, za koju ćete na vrijeme saznati i primijetit ćete dakako. A sada te molim da nastaviš dalje. A ja čak nisam mislio reći da će doktor, da će pjevati, znate, ali Mirjana ne da ja pogrešim. Skoro sam. A? Zato ja mislim da i ova intervencija zaslužuje. Tako ste mi se umirili, uozbiljili. Dajte radi ovih velenjaka jedan pljesak, jer ljudi imaju trenu. Mirjana je rekla jedan duo koji smo zamislili da bi trebao biti, a bit će i drugih duova. Nije ovaj koji smo zamislili, ali bit će drugi, kao što rekao smo. Biće to, na primjer, čini mi se, hoću li Mirjana pročitati ime Đorđa Manojlovića? Da, zapjevač Orijana. Dobro, a i čini mi se da je tu i Dragana Petrović. Dragana Petrović je tu također. Može se oglasiti još koji ili duo ili kvartet, ko zna. Evo, na primjer, ja predlažem da vi i vaš Damir otpjevate jednu, ha? Može. Evo, ja vjerujem da je to, jer on je isto pisac jednih lijepih vilenjačkih priča
koju djeca već pomalo i čitaju i nalaze se u nekim igricama. Dakle, neko od Rusne... Imamo i goste iz Rovinja. A, imamo i goste iz Rovinja. Umjetnici koji... Bravo. Gledajte, ti goste iz Rovinja dolaze pod u abecedi pod slovom R. Ne, ne, dobro je što se nas ispravili. Da, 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 to je Rovinj. Mi smo došli do OP i sad tamo dolazi do Rovinj. Ajde nam recite imena tih ljudi kojima ćemo zapljeskati. Biba i Vlado. Jesu li tu? Samo neka mahnu. Oni su tu vani. Oni dobro, su, neka to su oni što ih ima gdje ne umiriju. Ljudi su prvi puta ovdje i ne znaju kako će se ponašati. Došli su na livadu. Moj prijatelj ovaj koji snima zove se sa Hrvatske televizije Trogrlići. I Sani je to iz Hrvatske televizije, bit će sutra u Dobro jutro Hrvatske. On me pita šta je to? Rekao, nakon pol sata ti ćeš skužiti, ako ne skužiš, nemoj ni metniti na televiziju. Ili Troga, jedan pljesak za prvo. Idemo dalje, dakle bit će tu još ljudi, da ne čitamo sva imena jer evo. Imena dolaze kao što... Mijenjaju se, programi se mijenjaju, dakle mi ćemo se prisjetiti susret od prije 10 godina kada je Ana Merlin i Alen Šalinović govorili moju poeziju. Ovaj put će to reći samo Ana Merlin i mislim da će se pridružiti Luka Barišić. Hoće. Jel, hoće Luka, dobro, vi tako si ti dobar. Onda uvijek ima, dakle, našoj maloj Katarini Galeković koja je izgovorila tako lijepo ovoga labuda koji je na nasipu stajao sam. Njoj će biti rođendan 10. listopada, Orijani je sutra i sve to ovako, ništa nije slučajno, ali uvijek ima razloga za slavlje. I kada je riječ o Vilenjacima, to je sve u sinopsisu tako piše. Mirina je predstavila Luku, a nije dobio Luka pljesak, nećemo a Redi da dobije. Nemamo vremena. Samo se Luka pljesak. Ali ja vas volim zato meni zapješite, ja sam sve. Mirjanini. Ih Vilenjaka. Vilenjaka. Dakle, kako rekao, ima uvijek razloga za slavlje, a Orijan je rođendan sutra, mi ga slavimo već danas. I vjerujem da će se obradovati daru što će ga otpjevati Sead Muhamedagić. Ali to će biti malo kasnije. Zato je i Sead, Bog sede. Bog, Bog. Reći imena udruga. Krugom dobrota umnažaju se, postajući opće dobro dotiču i najmanjega i najranjivijeg također. Zato su tu s nama i članovi udruge Amore Vera iz Dugog Sela. Amore Vera je tu. Koji za Amore Vera neka digne ruku. Evo, svi su digne ruku. Dobro. Udruge Sveta Margareta iz Dubrave. Ajde, curice. Tu se možete. Udruga Nada iz Vrbovca samo u mislima. Europa Dona Hrvatska. Evo ga Europa Dona Hrvatska. Liga borbe protiv raka. Kazalište Merlin, prijatelji Rucneri i svi vi pojedinačno bez kojih ovih susreta ne bi ni bilo. Svi vi koji ste ispekli kruh i kolač, dodali kupicu vina ili nečim drugim pridonijeli ljepoti ovoga susreta. Na kraju se vraćam onome što nas je i okupilo, a to je plakat. Prigodnu izložbu priređuje Vilenjak Krešo. Biće tu prvi plakat kojeg je sa naše susrete nacrtao Ivica Antočić, kao i plakati Biljane Knebel, Josipa Botižara i Ming Sheng Pia, našeg prijatelja Kineza. Vidjet ćemo kako su puhali vjetrovi mašte i kako ih je u svoja jedra uhvatio Krešimir Kveštek. Izložbu će otvoriti i o njoj prozboriti magistrica nauka, gospođa Jadranka Buketa Marković, a na nama je da otvorimo svoja srca i oči. Čarobnica Lidija Šustek i Ana Merlin s rojem vila i šumskih stvorova uvešće nas u čarobnu priču. Strpite se i pričekajte upute. Sve ćete na vrijeme saznati. Je tebe strah. Nešto su govorili o vilama, ha? Jesi vidjela ovo? To je slobodno digneš. Nemoj sada brkaš. Gotovo. Vjesnikinja nećeš biti. Jesi me čula? Ko da ludosti na ovome svijetu bez tebe nije dosta. Vjesnikinja nećeš biti.
bih svaki papir koji bi spustila, na koji bi se spustila moja ruka. Imala sam golubove na licu. Na prozoru je želja bila. Bili su za nju tuga. Čut je htjela što druga su djeca po papiru vezla. Moje majka najljepša, moje mama sunce. Mene je rodila zvijezda. A mene je majko rodila voda. Ona kroz koju si Bog zagazila i kada nisi htjela. Ona kroz čiji si botur Bog hodila i razmicala veslo zeleno ziđe. Ona koja me moru nosila lađom onkraj džige. Jesam li pjesnikinja? To nitko ne zna. Svi govore ili mnogi da jesam. Jesam li luda? Ni to se ne zna. Više ni nema pametnih. Svi su školovani. Gdje zameće se misao? Kojeg je ploda ona sjeme? Puže li joj stabljika, povija se ili se penje? Jer pod zemljom plod joj raste, gdje cvate? Iz kojeg izvora teče? Kako oblikovati nezrele mladice? Kako ih prepoznati? Kako reći? Ništa bez riječi. Što je prvo? Riječ ili misao? Je li leptir ili gusjenica? Je li jaje ili još prije onaj kukac u svilene niti, kukuljicu svoju što umata? Ništa bez riječi. U toj nijemoj ljubavi, ljubavi koja se nije izgovorila, premda bila je sva od riječi satkana. Od riječi kojih nikad nije bilo dovoljno, kojih je uvijek trebalo više, koje se nisu mogle čekati, koje je trebalo hvatati za ruku, u zraku, u svitanju, u mraku. Jedna se je davala, druga pak je prihvaćala. Za onom drugom ječala. Moja misao i ja zajedno sjedimo za stolom. Objedujemo i pijemo skupa. Zajedno odlazimo na put. I vraćamo se skupa. Zajedno osluškujemo odjeke u noći. Zajedno sa mnom ona u vodu gazi. Poneku zvijezdu i prije mene spazi. A tada moja misao i ja opet zajedno sjedimo za stolom. Pijemo i objedujemo skupa. Na put odlazimo zajedno. I skupa se vraćamo s puta. Misleći da ništa ne radim. Neki pitaju, nije li mi dosadno? Umjesto odgovora, samo im mahnem glavom. Samo tebe imam, tebe koju mislim, koja me hrani, koja me drži, u kojoj uživam, na kojoj putujem, jezdim i plutam. Tebe na kojoj počivam, tebe koju izgovaram. Ti si moja hrana. I ja te očekujem, otvaram oči i gledam te. Osjećam tvoj miris. Udišem te. Lice mi se smije. Ruke koje su te posadile, stopala koje obilaze tvoje lijehe, smiju se. Ti si moja hrana. Neću te brati. Sva si moja. I sva su moja osjetila uza te. Svi moji osjećaji uz tebe su. Čujem kako listeš i rasteš. Čujem kako se nesvjestan moje radosti i sam raduješ. Ti si moja hrana. Topi se smokva suha u
mome žiću. Otapa se njena slast u ustima moga bića. Mirisi juga. Ona malena tuga zbog nemogućeg. Zbog straha da neću je dosegnuti u rano jutro ubrat. Još hladnu od rose. Ili u suton predvečernjeg hlada donose miris hrapavog joj lista. I gle čuda. Kiša. Kiša pada, trava raste, gora zelena. Kiša pada, trava raste, gora zelena. Kiša pada, a ja kao budala zadnja niz ulicu pošao. Hej, gle, lude, kao da kažu jele kraj prozora što su sjenom sjelu. Što li će mu u cipeli tolika voda? Baš je našao vrijeme da ni sokak hoda. A meni nije do vode. I nije mi stalo jer suha mi noga. Krilom kroz zrak se krećem nečujno, režući oblačnih misli tijek, sve u želji da nedodirljivoga sretnem, da ti mu reknem, da tapnem ga perom, kojem mi kiša ne može ništa, jer mišlju je stvoren. I isto mišlju raste, i istom putanjom pluta, premda ne slijedi upute i čini se da luta. Njime pod krov svoj na vrijeme stižem, i usprko solujama s prijateljima se sastajem u kući žića moga, u dvorištu mojih sanja zdravicu dižem. U mome selu kiša veliju, u onem drugem veliju dažd, u trećem dežd, boju rekli. Dež, bo opal u nekem znaj. Navijek se pitam i premišljavam kaj reći i kak je prav. Dok dežd curi po obloku niz drevo reha spušća se dažd. Listjem po brajde, kap poskakiva, kaple života kaj Bog nam je dao. Seno koša, kravica doziva, kaj muha i pliva sred joka. Kaj je prav, istina gde je? U koje selo dež se zleja? Kap po kap deždi deždi, kap po kap deždi dažd. Jedna kapla ne, ni dažd. Ni, kak nijeden človek, ni svet. Bez jenega, lepi moj, zrošen bi se i taj oreh. Upravo je počela jesen. Da i to reknem. Da li da kažem, evo me u vlaku, kao što golub kaže, evo me u zraku. On je uvijek u zraku i kad je u vlaku. On i njegov nečak strojovođa, kad za blagdane idu u Kalinovac, pa Ivina vozi strica doma na kašnjake za Božić. Ali o čem zborim? U vlaku sam i čitam srpanski vijenac, čitam goluba. 4 godišnja doba, ljeto, jesen, zima, proljeće i opet ljeto. A upravo je počela jesen.
i vlak je pun učenika i umornih radnika i službenika. Neki učenici nemaju karte. Mir koji kao da se rasipa iz golubova stiha prekriva i u spokoj umata čitav kupe. Odjeljak u vlaku vjeruje mi da ispravio bi me golub. Pa unaprijed zahvaljujem. Zbunjen tim mirom, konduktor nije naplatio kartu nestašnim školarcima. Zahvaljujem mu umjesto dječaka. Zahvaljujem gospodinu što mi je dao priliku, sreću i prigodu da upoznam još jednog pjesnika. Vidiš li me, nebo? Vidiš li me, nebo? Hej, nebo, vidiš li me? Otkuda? Otkuda tolike oštrice? Tko ih raspoređuje? Tko napinje luk? Kako prepoznaje cilj? Zemlja. Zemlja je daleko. Sunce još dalje. Iskustvo niječe postojeće priziva nevidljivoga. On plovi iznad zore, iznad sutona. Lađom podiže valove, razmiče oblake, zauzdava vjetar. S veslom u ruci pokušavam izmjeriti gaz, dok učiti ozbiljnost trenutka. Okolo šaš i trsti ga, da zemljovidu praznina. Mogla bih veslom ucrtati barem točku, ali s kojim krajem? Da li trag ostaviti u pjesku ili u vjetru? Sunce je daleko, a zemlja još je dalje. Premetali su se dani, noći su se vlekli i žuli su rasli svakim korakom, kje su ih tabani beteri nositi mogli. Život je rasel i svaki je iskal nekaj drugače, nekaj veće, nekaj kaj se ne moći spameti zeti. Nekaj za navijek, nekaj za spamet. Nekaj kaj. Nekaj gda, nekaj gde. Kaj je to bilo? To nekaj, kaj se vidjeti ne dalo. Se pitam, gda be težen i vroč, z jednega na drugi se vlečem kraj, izrušeno drvo podići bi štel. Em jedan od nas da bi bil prav. I onda snaga se nekako u meni zbrala. I roke su ti skale. I noge betežne su stale. I digel sam drevo. Digel sam ga, ljudi moji. Telo je moje onkraj selo. I sam gledao kaj sem storil. Kaj sem storil. Ja, čovjek, betežen. Kaj sem si mislil da je kraj došel. Da me vre već nebo na tom svetu. Sem ponosen bil. A? Duša mi je kak ptica popevala i srce mi je v grudi kak citra zvonelo. Kaj sem skvrgali svoji prsti na drevu života traga ostavio. Škripljeni vrat sem star. Naj! Rogi me boliju, so se strgali. Naj! Kak starcu zubi čepi su mi spopadali. Naj! Dežd mi vuču becuri. Vsake strane popuhava. Naj! Mi je zdeno, mi je daj zapri lesu, zapri tu lesu. Naj, prestani, stari, prijatelj stari, naj! Najžaloste biti, najme žalostiti. Naredili bumo leso novo, znaj. Črepa nove ga bumo složili, znaj. Lepe nove roge bumo ti stesali, znaj. I v jeseni po vre seno dišalo v tvoja pluća. Joj,
Sonce se buzle jalo v moja usta i rebro sakopu se zgrejalo. Znaj, dok prijatela imaš, ni ne si star. Na vek to znaj. Tako mi na Neretvi govorimo kajkavsko. Dobro govorite kajkavsko. Idemo. Orjana, pođeš li ti sada? Hoću. Đorđe. Hajde, Đorđe. Đorđe, vi ćete. Klavijatura, malo prije su je odnijeli, ja sam vidio. Dva su odnijeli, niko nije vidio klavijature. Smo odabrali takav jedan zgodan program. Nisu kancone, nije Istra, nije malo nešto na engleski. Hvala mi je. Doktor, ne znači kako da je stijelo vani, ali... Da, cijenjena publiko, tišina. Ma nemoj reći. Čik tu čik. Ordin.
Duet bolesna, ispričala se, onda naravno imamo dostojnu
zamjenu. Ja, ja ću se jako potruditi, ali pazi, ti si glavna. Dakle, jeste li pokrenuti leđa i ćete ostati... Ovaj put okrećen. Ne, da se to vide, to namjerno, ne? Doktor, ne, to gleda. Dobro, ali će slušati. Molim? Ono, ne, pa će slušati. Nemojte sumnjati onda u kvalitetu, budući da je odmah okrenuo leđa. Dajte sve od sebe, ne su. Tako je, ste mi prije rekao. Možete i biti s nama. Da plače, da. To i je cilj. Da.
Otare od supruga u ispadne vode. Gotovo je. Grah je tako pao i gotovo je. Raspisujte natječaj za... Thank you.
A vi nas dobro našli. Tako, dobro, došli, jako vam dobro. Ali vi mogli... Naravno, dok ćemo pjevat nešto. Ako nećete poslati. Ako idemo dole. Ili vi mogli doći do Hercegovine? E, dobro je! Dakle! Do Hercegovine bi mogli doći. Tako? Tako je! Dođi da vidiš, dođi da se diviš, i poželje ćeš ovdje da živiš. Da ti se djede u miru rodi, živi u ljubavi. Bibi i Vladi, koji nisu znali šta će im se sad dogoditi, mi ćemo ih zamoliti da nam oni nešto otpjevaju. A Vlado je i kompozitor rovinskih pjesama koje ja imam na jednom CD-u, to ću vam drugi puta. Evo, izvolite, dragi naši... A mi ostane obično pjevati ili to ne Vlado. Kao mi ćemo ovaj danas, već da su nas ovako zesili, ugodno, a imali smo jučer koncert, da smo danas malo kakvi jesmo, otpjevati jednu pjesmu koju vjerojatno znate od Tonija Cetinskog, Santa Eufemija. Znate. E onda ćemo refren ili ono što mi kažemo ritornello otpjevati svi zajedno. E, znaju oni, vidim jel znaju. A drugu pjesmu ćemo vidjeti. Com'è bello questa mare, sotto il sole ad ondeggiare, le finestre, i tetti rossi si rispecchiano nel mare, giù dal vecchio campanile un sospiro viene va, c'è lo sguardo della donna e protegge la città. Amici cortesi,
dal vecchio campanile, un sospiro viene e va, c'è lo sguardo della donna che protegge la città. Santa Yeah.
hajte piti. Volim piti, volim piti, priđu biti. Dame majka. Ne nastavljam u tom. Miljana. Miljana, ušutkaj. Molila bih vas, halo, molim vas lijepo, može malo tišine? Još malo pa ćemo napraviti pauzu, nakon toga ćemo iza pauze otvoriti izložbu ovih plakata i bit će predstava, to jest ova čarobna priča. Pa vas molim, sada bih vas zamolila da budete malo štrpljivi i tiho. Naime, Sead Muhamedagić će otpjevati tri pjesme, od kojih jednu posebno posvećuje Orijani. Je li tu, di ti je žena? Tu ćam. Tu si, dobro, tu dobro si. Dobro, sjedni pet. Evo, ja ću sve objasniti. Dakle, bilo je sad lijepo čuti ovo jodlanje. Sa sehr schön diese Jodel, Herrschaft und Zuhören, ich bin gerade aus Österreich gekommen, ali neću dalje ne. Vidite da se u Štaglju ništa ne može predvidjeti. Ono što je u Indiji nemoguće, recimo ljudi se rode i uvijek ostanu u istoj kasti. U Štaglju toga nema. Tu se brišu granice, dakle tu nedanput svi pokažemo neko novo lice, neko još ljepše lice od onoga kojega možda mislimo da ima. I evo, u ovom mjesecu imaju mnogi ljudi rođendane, ima ga i ja čak, evo Jana ga ima. Sad smo evo okusili malo zvukove Mediterana, pa će prije nego što vam ja otvijam dvije srdalinke, otvijat ću vam jednu od starijih pjesama za koju se ne zna zapravo gdje je točno nastala, jedna od starijih talijanskih pjesama, ali je zanimljivo da je pjevaju i ljudi u Istri i ljudi u Južnom Tirolu, posuda je pjevaju, vjerujem da ćete mnogi od vas isto tako znati tu pjesmu, da se pridružite sada meni dok bude pjevao, a ja sam je eto odredio kao svoj mali darak našoj Orijani. Ja, ta je za mene ova. Ta je pjesma za te. Mamma mia da mi 100 lire che in America voglio andare. Mamma mia, dammi 100 lire che in America voglio andare. 100 lire io te ne do, ma in America non ne puoi no. 100 lire io te ne do, ma in America. Partirai, figlio mio, non ti rivedrò. Paura se partirai, figlio mio, non ti rivedrò. Quando fui in alto mare, il bastimento si inalissò. Quando fui in alto mare, il bastimento si inalissò. Le parole della mamma erano piene di verità. Le parole della mamma erano piene di verità. Rimasto solo il ricordo di suo figlio che se ne andò. È rimasto solo il ricordo di suo figlio che se ne andò.
kruga odvesti u melodijski krug malo drugši, ali nije vam ni on toliko nepoznat i toliko stran. To je melodijski krug jedne od najstarijih pjesama na tlu Europe koja je se sačuvala u kontinuitetu. To je gradska ljubavna pjesma iz Bosne i Hercegovine. To je pjesma koja se zove Serdalinka. To je pjesma koja na najljepši način opjevava sva stanja ljudskoga bića. Dakle, ne samo stanja nekakve tuge zbog toga što nas je ostavila voljena osoba, nego isto tako sve o čemu se s ljubavlju može pjevati i govoriti. I ova Serdalinka, međutim, ne zadržava se samo na nekakvom uskom teritoriju, tako da će nas prva od dviju koju ću vam sad otpjevati odvesti u Istanbul. Dakle, to nije putovanje kako Neckermann svojim potrošačima nudi, jeli, nego to je dakle, putovanje koje će nas odvesti izravno na dvor jednog sultana. Čućete što se tamo nečuveno dogodilo, ali vidjet ćete da ti Turci i taj sultan nisu baš tako okrutni da nabijaju samo na kolac, kako je to u svojim romanima, nego vidjet ćete da tako itekako ima mnogo ljubavi, mnogo, dakle, svega onoga zbog čega se isplati živjeti. A ja ću sada biti, evo, malo ću se evo, poslužiti time što imamo snimatelja koji se zove Trogrlić. Ja ću sada biti Trogrlić sebi, jer evo, moram govoriti. Nemam instrumenta, dakle moram se i pratiti nekako i moram još i pjevati, je li? Na prijestolju sjedi sultan, silnijeg Versara, a do njega mlad vezir, mladi Mehmer Han, mladi Mehmer Han. Kazuj meni, mlad vezire, imena ti tvoj, pokinane zlatne ključe od harema moj. Dala mi tvoja selija i poljupca dva, a do zore kako biješe, ni sam ne znam ja, ni sam ne znam ja. Znaš li, bolan, mlad vezire, snašao te jad, da će dželat glavu tvoju odrubiti sad. Da će dželat glavu tvoju odrubiti sad. Čekaj, care, saslušaj me, ja sam sve u kriv. Ljublja, ljubim, ljubit ću je sve dok budem živ. Sve dok budem živ. A sad čini što ti drago, na volju ti baš, ili da mi seju dadeš, ili da smrti daš. Na te riječi skoči sultan, ko razjaren dim, mir zavlada, da nitko ne ima da živ, ne ima da živ. Dok
najednom zažubori milostivi glas. Ljubite se, sultane Egbe, blagoslivlja vas. Ljubite se, sultane Egbe, blagoslivlja pitanje što je bilo prije, riječ ili glazba. Dakle, da li je ono bilo, kako se kaže, primala muzika je pojela parola. Naime, zašto se to događa? Melodija je očito žensko biće u cijelosti, u najdubljem smislu toga riječa. To znači da melodija, kad joj dosadi jedan tekst, može sebi potražiti i neki drugi tekst. I lijepo se postaje tekst tako lijepo postaviti da zazvuči još ljepše. Upravo se evo to dogodilo s pjesmom koju ćemo sada pustiti. Dakle, ta je melodija tri puta bila nevjerna svome tekstu. Najstariji oblik melodije pojavio se na tekst Ajna Bembašina Babića Bašći u 16. stoljeću. Onda dva stoljeća kasnije taj isti tekst se pojavio na melodiju Aj, svadili se orli i sokoli. A u 19. stoljeću taj tekst se prošetao do rijeka. Vi ste čuli, ako ste pazili u poeziji naše domaćice ovdje, da je rečeno rodila me voda. A sad ćete iz ove pjesme uistinu vidjeti kako je to moguće. Pjesma kaže Aj, dvije su se vode zavadile. Dakle, kad slušate ove melodije, koliko god vam je možda da se žedni, još se malo strpite, jer napojit će vas te melodije snagu, pa će vam poslije voda biti još slabija, a primijetit ćete u ovim melodijama njihovo vijuganje koje dočarava, dakle, vijuganje i meandriranje rijeka. Još samo nešto da vam kažem. Postojali su nakon Prvog svjetskog rata pokušaj u Bosni i Sarajevu da se sevdalinke pjevaju na način belkanta. To je bilo strašno, pogotovo kad se pjevalo u tremolu. Ali postoji nešto što povezuje i belkanto i pjev sevdalinke, a to je legato način pjevanja, jer je vibrato kontrolira. I evo sad, ja ovdje, dakle, ja koji nisam profesionalac pjevački, ali sam zaljubljenik u pjevanje, ipak pokušavam demonstrirati kako je to moguće, jer ja koji nisam profesionalac, oslobođen sam treme i ne znam čega, jer ja naprosto služim toj pjesmi. Ja ne pjevam tu pjesmu zato da kažu Sead lijepo pjeva, nego sevdalinka izvrsno zvuči i dubokog je sadržaja. Aj, dvije su se vode zavadile, aj, vode Čehotina, amara i studena drina.
Hajče Hotina. Nemojte mi se izgubiti, nemojte da budem puno puta hvala i draga i nikala nama.
Da sam kopas. Thank you.
instrument. To je molim, vaš instrument, da. Nosimo velike puške, jer nosimo velike puške i
ići oko njega. Ne možemo ići iznad njega, moramo ga plivati. Plivaj, ajde, plivaj, plivaj. Plivaj, plivaj, dosta. Idemo dalje, puške na leđa. Mi idemo u lov na vuka, mi idemo u lov na vuka, i nije nas strah, jer nosimo velike puške, nosimo velike puške, i nije nas strah. Oh, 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 a šta je to? Pa to je velika planina. Je li možda Sljeme? Nije. Ili veliki? Ajmo, ne možemo ići ispod njega, ne možemo ići oko njega, ne možemo ići iznad njega. Moramo se penjati. Penjite se, o, ne vidiš kakva, o, ajdemo. Jeste se popeli? Jesu. Ajmo dalje. Ajmo. Idemo u lovna luka, idemo u lovna luka, i nije nas strah, jer nosimo velike puške, nosimo velike puške, i nije nas strah. O, ho, ho, a tko je to? Ima velike uši, ima velike oči, ima veliki nos, ima velike zube, pa to je vupljeni! Magnetići koji su oni napravili, pa se možete uzeti. Magnetići pa možete staviti na svoj frižider, a tu piše Amore Vera, ime njihove udruge. A oni se trude da skupe novac, da sagrade dom, da sagrade svoj dom. Da ne budu u nekim staračkim domovima, već da budu jedni s drugima. Kad im roditelji odu sa ovog svijeta. I nemojte ih zaboraviti. Dobro, Ljubica, si dobro? Thank you.
nego što čujete priču. Šumska tajna. Ja bih vam htjela otkriti još jednu. To je istinska priča. Baka o kojoj ćete čuti je stvarna baka. Zemlja o kojoj ćete čuti, Bilić zvana, je stvarni komadić neba i zemlje. Je stvarna zemlja koja postoji. Bilić. Bilić je zemlja gdje su plesale vile i živjele vile. Zašto vam govorim o toj baki? I zašto vam govorim o toj zemlji Bilić zvanoj? Tu baku većina vas poznije. To je baka Ivka. Volila je da ju zovemo Majkica. Pred 5 godina otišla je s ove planete Zemlje. 29.9. To je godišnjica. Ovo je moj poklon baki. Majkica. Kao sjećanje na nju. Kao molitva za nju. Polegala trava debela, polegala trava debela, čarlena kitica. Šume. Ovo je naša šuma. Vaša šuma? Vaša šuma? Pa. Nije ovo vaša šuma, ovo je šuma od moje bake. Ali šuma ne pripada ljudima. Ona pripada nama. I majici, i zemlji. Neka pripada. Moja baka rekla da ju je naslijedila od mog djeda, a moj djed od mojeg djeda prije njega, pa onda od onog prije djeda. Dosta, pa... dosta te glupe priče. Dosta. To je kada kažeš da je baka vlasnica zraka, jer zar neko može posjedovati zrak? Da, istina je, ne može. U istinu ne može. A recite, jeste li i vi djeca? Mogla bi se reći! Znaš, i vi ljudi ostajete djeca, iako... Kolega! ...ne rastate, to zaboravite. A brzo narastate! Mi nismo djeca. Brojeći, vašim ljudskim godinama jako smo, jako stari. Radite ovdje. Mi smo čuvari šume. Čuvari šume? Čuvari šume. Ma da, moj tata je rekao da je čuvar šume onaj lugar u zeleno odjeven tamo
što šeće sada, evo, ja mislim da je čak ovdje negdje. Zeleno je odjeven, mi ide da tamo prolazi. Mi šumu čuvamo i od njega, jer on bira koja će stabla posjeći, a ne mogu sva stabla biti posjećena. A zašto ne bi sva stabla mogla biti posjećena? Zato što neka nisu spremna na to. Nisu spremna? Tako. A što to znači nisu spremna? To nije smiješno. Meni je. Stabla su čuvara nekih duša, duša nekih živih bića. Kada bi ih posjekli, te duše bi dugo lutale i bile trajno nespokojne. Trajno nespokojne? Da. Pa što bi se dogodilo, na primjer, kad bi sve planulo, kad bi šuma izgorjela, kod bi onda otišle te duše? Onda se sakupe ptice. I uzmu svaka po jednu dušu i odvedu je do druge šume, po mogućnosti što veće, kako bi svaka duša mogla naći novo stablo i mogla imati veliki izbor stabala. Jer ne mogu sva stabla primiti duše. Pa zašto sva stabla ne mogu primiti duše? Reci mi, zašto ne mogu sva stabla primiti duše? Zato što im to nije dano. Meni je ovo jako, jako neka čudna priča, neka neobična priča. Ja nikad nisam čula takvu priču. Ali mi nismo priča, djevojčice. Nego? Mi smo stvarnost. Za neko zemaljsko vrijeme i ti ćeš odrasti. Kao i svi ljudi. Narašćaš. Ali u tvom srcu će još uvijek živjeti djevojčica. Ova koju sada gledam, iskrena i otvorena prema novim spoznajama. Neki put će ti biti teško, jer ćeš biti drugčija od drugih. Ali vjeruj, tada se sjeti u mene, ja sam tvoj zaštitnik. Čuvat ću, samo se sjeti u mene. Hvala ti, stari hraste. Hvala ti što se brineš o meni, ali ja sad čujem svoju mamu zove me. Znaš, ja nisam smjela biti u toj šumi, to je jako duboko u šumi, a moji roditelji sada tamo skupljaju travu i rade... Ostani, sad malo zapleši. Zapleši? Zaplešimo. Smijem li plesati s vama? Zaplešimo! Ja ću plesati s vama. S vama dobrim dijelom. Kako je lijepo. Dođite. Želim vas pokazati svojim roditeljima. Dođite. Thank you.
Thank you.
lijepo spavati. Jesi lijepo spavati. Ostanite mi tu. Ja ne mogu ponovo zvati prije vas čuti, pa onda da je otvoreni izložba. Može tako, Jadranka, ili ćemo... Kakav je plan? Kako kaže Jadranka? Ja mislim da to nije u redu. Da, prvo ti je otvoreni izložba. Ovo je trebalo biti na početku. Jel se radi o tvojih 10 godina rada? Zato sebe uvijek stavljaš na kraj. Pa zato, Jadranka, jer svak uvijek ima nešto dobro, pa neće sad kada sa ljudima, Bože. Tako je, sad evo, onda ćemo prije otvoriti izložbu. Samo ti reci, samo reci, želiš biti na kraju. Ma meni je sve, ma meni je sve jedno. Samo meni je žao da je sad malo ljudi. Još tu. Pa vas molim, idemo unutra. Ajde, ajde, ajde Marino, s ovi jezičani. Parlamentarni. Ajde, idemo unutra, zapalini. Da idem pit. Ja. Evo me, idemo mene malo hvaliti. Ajde, ajde hvaliti. Evo, mene se sve razbeži. Halo, idemo mene, ajmo hvaliti. Samo. Bože, što to neko priča. Ne priča nikada. Ajde. Dobro. Ajde, dobro. Prvo se zamenio bilo. A šaljemo, možete i možete sjesti ako mora. Ovo je sam Nena došla. Ovo je Nena, to je ta, ovo je ta. Sve se mijenja. Da. Jesmo? Jesmo tu u nekom broju? Jesmo. Da nisam ja zapasio. Ljeka, vidi, nije još ne kuđe narod tamo. Stoji vani. Svi su tišli za vilama. Da. Ili su milenili su svi. Mamića, tu je malo. Evo, ušte. Evo, ušte. Evo, Bogu, meni prijateljica Jadranka, premda ja to na neki način nisam tako doživjela, veli, ovo je o 10 godina rada koji se ovdje na ovaj način prati uz plakat. Premda veli, mi se ovdje okupljamo od 95. I žao mi je da nekih nema, pa bi ja voljela kada bi moj glas mogao doprijeti tamo, ali ne ide. Ali ne ide, pa je to teško. Jer svi smo ovdje jedni zbog drugih. Da li vas mogu zamoliti da dođete na mjesto? Ne samo 10, nego ja ni ne znam koliko godina, mi smo pre 40 godina počeli raditi. More, ljudi, obala, ladanja Kamila Tompe, sastanci po smokom, to su sve prekrasna likovna doživljaji bili koji su popraćeni bili raznim scenskim događanjima. Ovo je nakon toga možda i potaknuta s tim iznedrila Mirjana, evo ja sam mislila da se radi o 10 godina, kaže koliko je to, to je znači već i 15 godina, 16 godina, pa to je nešto fantastično. Ne? A prate ovi predivni plakati puni emocija koje smo ovog trena i doživjeli. Evo, ovaj sastanak se zove Neki duša ne boli. To je negativna emocija, negativna misao. Reklo bi se ovako, nemojmo sudjelovati u otporu i demonstraciji protiv rata, nego budimo za mir. I upravo smo mi ovdje ti. Pa zato je ljekovit ovog susreta. Dok su ovi liječnici pjevali i ovdje bili i govorili nam o zdravlju, jer se susreću s bolestima, mi smo se ovdje iscjeljivali ovom prekrasnom pjesmom. Druga stvar je, recimo, ovaj plakat Otvorene mogućnosti. Pa za to nije predivno. Na plakatu je nacrtana, odnosno naslikana ova cesta. Puna trnja
i blata i uspona koju trebaju ova djeca ne samo fizički, nego i psihički preći da nauče i da tu s nama budu i da nam predstave ove svoje neizmjerne i posebne mogućnosti. Evo, to sve nam je priuštila Mirjana, a prate ih vjerojatno 50-ak ovih prekrasnih plakata. Prvi je započeo, kao što se rekla, Ivan Antočić, divan naš prijatelj, slika kojega nažalost danas ovdje nema, a autor ovih tu ostalih plakata... I uglavnom je to, evo, Krešo, je to sve rješavao... Dignite se i da vam čestitam. Žao mi je da to nije snimila i televizija, s jednim švenkom koji bi trajao 10 sekunde, a govorio bi o 10 godina toga rada. Molim pljesak za Mirjanu. Ovako, neka vas sjedite, draga Mirjana. Draga Mirjana, dragi prijatelji, uvaženi. Napljevo. Molim. Davorin. Divno. Snima gospodin Davorin. Draga Mirjana, dragi prijatelji. Drago mi je da mogu par riječi reći ovdje. O... Je li to skoro na kraju ili skoro na kraju. Umjetnostnog programa, jel da? Budemo se snašli. Kao što rekao ste, nek duša ne voli. Draga Mirjana je to lijepo napisala i dodala je, zapravo čini mi se da je i mene citirala nekako moj prijedlog da to bude druženje. Druženje u mjesecu borbe protiv raka dojke. Evo, sjesem okolosti, sam doktor preko 35 godina, vrijeme prolazi i u svom životu, tom profesionalnom, sam se susreo sa brojnim sudbinama ljudi, a posebice žena, jer zadnjih 20 godina sam ginekolog, onkolog, bavim se dakle kirurgijom i to radikalnom kirurgijom nesretnih tih tumora u ženskom spolnom sustavu, u zdjelici, dakle nakon mozga najzahtjevnija regija u ljudskom tijelu. I ono što moji kolege i dan danas nedovoljno shvaćaju, i uspio sam na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu pokrenuti jednu katedru na kojoj evo predajem je do 10 godina, o tome da nažalost ta nesretna bolest, a mnogi to zaboravljaju, taj karcinom, moram o tome i reći, jako je lijepo bilo slušati ovo što smo danas slušali, da ta bolest često puta više napada ljudsku dušu, psihu, nego samo tijelo. Zato u ovom mjesecu sam želio borbe protiv raka da upravo tom porukom kažem, a vi ste lijepo to nadodali, nek duša ne boli reko, a vi ste dodali ljekovito susreta. I vjerujte mi da ste mnogi vi ovdje, svi mi imamo svoj križ u životu, pa i ja nisam u svom životu bio bez križa. Često puta lako možete preboljeti operaciju, bila ona manja ili veća ili radikalna, ali najveći je problem strah koji se muče u vaš mozak, u vaše misli, što će biti s vama, što će biti sa vašom obitelji. Što je problem? Molim. Samo još. Dakle, želja je moja i s ovim druženjem, dakle, da ta druženje bude ljekovito. Na jedan način, mi smo defokusirali problem ako smo ga imali, boraveći ovdje u ovoj kući naših dragih domaćina, u ovom druženju, na ovom predivnom, lijepom, sunčanom jesenskom danu. I vama Mirjana još jedanput hvala na ovome predivnom programu. Većinu njega sam slušao,
vidio sam program, prekrasno ste napisali, uistinu nadahnuto, nadahnuto predgovor ovom katalogu. I kao što ste sami napisali i rekli, ja sam se, evo, stjecajem okolnosti, prije svega, ovo je moj treći boravak svega ovdje, znao sam do duše za vaša druženja, ali me je draga Orijana Vozila motivirala da vam se ovdje pridružim i da vam dođem. I vjerujem, ako me Bog poživi, da ću nastojati dolaziti s mojom družicom, životnom Ljerkom i mojim prijateljima koje sam doveo, primjerice danas gospodin Marijan Šakić, je li tu Ana Šakićeva ovdje koja sluša, to su moji ugledni odvjetnici i prijatelji, Marina Matanović i Munović koju znademo. A evo da kažem, Kruno Šarić je isto naš zajednički prijatelj, on je isto trebao danas biti, da nema probu za Glembajeve. X puta kad me je pozivao na premijeru, prije 20-ak i kusur godina, rekao je, otiđi po karte gospođi Mirjani, je li tako bilo? Ja sam se švarcala kod nje svake put kroz. Da, i da Elju ga ne duma. Napisala je, draga, ali moram još nešto reći, gospođa mama, koliko vaše imamo? 91. 91 godina. Što ću vam reći nešto, jedan divni susret sa gospođom mamom. Mogu, to nije. Dakle, gospođa mama koja je prošla 91 godinu, prošla je isto svoje križeve, ne jedan križ, nego nekoliko križeva. Vidio sam je, njeno lice je goštačko, vedro, nasmijano, ne bio je čovjek dao možda niti 70 godina. Tako, stjecajem okolnosti sam rekao, bio nekakav savjetodavac, to toliko nije ni bitno. I nakon tog mog savjetodavne uloge, tako, uratka, vrlo dobro Marina. Joj, doktor Ilga, puno vam hvala. Ja vam moram nešto izvaditi, ona sada vadi ovako iz ove torbice, moram vam nešto, moli vas i tako dalje, pronalazi, daj, izvolite posjetnicu. Kad ćete doći u moje rodno mjesto, Vis, jel tako? Moli vas, posjetite me. To je osebujno, to je nešto predivno. Evo, to sam ispričao Kruni i mi smo se od srca nasmijali. Dakle, imam posjetnicu za posjetiti gospođu mamu. Kada sput nanese doktor Iljuga, moli vas posjetiti. Dakle, imam posjetiti. Evo ga. Rekao bi, poslovna žena, nešto predivno, 90 i kusur godine. Znači, kad vidite ovu koreniku koja ima gospođa mama, kad vidite koreniku koju je naslijedila ovdje naša Mirjana, kada ona ima eliksire života, a to su ova druženja, ljekovito susreta, računajte da će gospođa Mirjana premašiti 110 godina ako ikad umre. Gospođa Mirjana je pjesnikinja, to vi vjerujem većina zna, da li Marijan i Ana znaju ili ne, ali Marijan je dobri i Ana znajte. Došla mi je pod ruku njena zbirka pjesama koju sam uistinu pročitao za vrijeme mojih dežurstava. Trebao sam biti na promociji, ali tog dana sam baš bio dežuran. Bio sam dežuran, a Mirjana jedan put, zadnji put kad sam bio, eto, zamolio, spontano sam recitirao, da, tako? Da. Pa vi očekujete da ja nešto i sada odrecitiram, jel' tako? Pa ti znaš, a nisi vježba kad me ne može. Zna. E, ali ovako, tu je ovaj... Ne, sad ti recitiram. Da. Tu je lektor hrvatskog jezika i nije mi lako. Ali ću vam još reći, sad mi je teže nego zadnji put kad mi je ovdje sjedio Špiro Gubelina, Marija Kol i svi ruci. Ovako, šta je ljubav, drage prijateljice, prijatelji? Ljubav je divna i da nije bilo ljubav ovog svijeta, ne bi bilo. To je poznato i to jedna pisma kaže ili tako. Ali je najgore ili najteže kad vi nekoga ljubite, bilo osobu, bilo čovjeka, ali ne možete realizirati tu ljubav. Jel' tako? Ili ste, ne daj Bože, u zatvor, ili je vaša ljubljena osoba negdje daleko, ali postoji ljubav i prema domovini. I upravo ovakve jesenske jedne večeri, A.G. Matoš, slušaj dobro Marina, molim te, A.G. Matoš, veliki hrvatski pjesnik, šetiće uz obalu Sene, kraj onih bukinista, oliti
kioska, kako bi se to reklo, ili štandova, knjiga, i pati i čezne za svojom hrvatskom domovinom, koju jako voli, ali ne može biti u njoj i on je jako nesretan i kaže ovaj stih. Molim tišinu, di je ovaj da prati klaviro, nema ga, ali nema mi se tišina, molim. Ljubav nije sreća, znaš li kad mi reče. Ljubav, to je rana i ta rana peče. Ljubav boli, kao život boli. Teško, teško onom koji jako voli. Hvala lijepa. I još jednu samo, neću vas zagnjaviti, dragi prijatelji. Posvećujem ovu pjesmu velikog hrvatskog pjesnika, koji je nažalost umro samo sa 27 godina, koji je utemeljitelj hrvatske moderne, veliki A.B. Šimić, koji je stjecajem okolnosti rođen u vama vrlo dobro poznatom i znanom mjestu, a to vam je znano mjesto samo zato jer vi znate da sam ja rođen u Drinovcima. Šta kaže Age Matoš, pardon, Abe Šimić o pjesnicima? I tu pjesmu, molim vas, pozornosti. Reko, posvećuje na ovoj pjesnici, pjesnikinji, našoj dragoj domaćinu. I to je na jedan način zahvalnost moje ovdje družice, prijatelja koje sam pozvao da dođu, da nas se pridruži i svi nas ovoj dragoj domaćici. Ona glasi ovako. Pjesnici su čuđenje u svijetu. Oni idu zemljom i njihove oči velike njeme rastu pored stvari. Naslonivši uho na čutanje što ih okružuje i muči, pjesnici su vječno treptanje u svijetu. Hvala lijepa. Ivan Golub, i ovdje ga spominjem također, koji kaže da riječ, susret i sreća imaju isti korijen. No dakle, anyway. Ima jednu pjesmu, on je nešto govorio, jedan put mi pričao o liječnicima, pa ja to stavih, to nakon razgovora s njim stavih ovdje kao pjesmu. Kad o liječnicima zbori i njima pjeva, prijatelj Golub raširi krila, zagradi svako pero, posebice naoštri ono koji piše, duboko udahne i izusti hvala, svjestan ljekovitosti riječi i snage vjerovanja. Sad možete da Nema, Hrvatska, nema.
Thank you.